Evo ovdje se nalazimo na Žnjanu. Grad Split je nasuo Žnjan. Grad Split je platio nasipanje Žnjana, ali država daje koncesiju. Država daje koncesiju na ono što smo mi napravili i platili svojim novcem. Zbog toga SDP i traži u gradskom vijeću da se traži od župana da pomorsko dobro na području grada Splita koje je u nadležnosti županije dođe pod upravljanje grada Splita, tako da grad Split daje koncesije. Međutim, županija se na taj prijedlog koji inače prihvaća na gradskom vijeću oglušila. Dakle, mi dalje tražimo da grad Split upravlja svojim pomorskim dobrom i daje koncesije. I ovo je primjer kako se Splitu uzima ono što je splitsko od strane države. Dakle, država nam uzima ono što je naše, mi ustrajemo po tom pitanju kod svojih stavova. Mi smo jučera bili u Šibeniku na jednoj plaži, danas smo na Žnjanu u Splitu i ako treba bit ćemo na svim plažama duž Jadranske obale da obratimo, da damo znači naše mišljenje o zakonu o prijedlogu o pomorskom dobru, da kažemo da taj zakon koji je upućen u proceduru nije dobar, prvenstveno radi toga što će onemogućiti opću upotrebu pomorskog dobra, znači onemogućiti će slobodan prilaz našim građanima na pomorsko dobro, stavljanje pojedinih dijelova pomorskog dobra van upotrebe putem koncesija. Ono što nam je u potpunosti neprihvatljivo jest podjela plaža na javne plaže i na plaže koje će biti na raspolaganje samo gostima hotela na način da će do one biti definirane kao morske plaže hotela, kampova i turističkih resora i moći će se povezivati u funkcionalnu cjelinu sa hotelima i na taj način će biti svim građanima onemogućen slobodan pristup pomorskom dobru. To je glavna zamjerka zakonu, ima još brojnih nedostataka, međutim kroz neku širu raspravu, kroz prijedloge i amandmana i kroz raspravu u Saboru SDP će dati viđenje tog zakona i kroz amandmane ćemo naravno tražiti pojedine izmjene. Ono što danas želimo jasno kazati, evo osvrnut ću se prije toga na primjer i grada Supetra, mi već dugi niz godina imamo i po ovom zakonu probleme sa pomorskim dobrom. Usvajanjem ovog zakona moći ćemo svjedočiti novim zatvaranjima, pa ćete evo i vi novinari imati dodatnog posla ponovo u Supetru. A od danas želimo poslati jednu važnu poruku, jest da pomorsko dobro mora ostati na raspolaganje svim građanima, mora biti na u općoj upotrebi i na korištenje svakom stanovniku Republike Hrvatske. Jedina podjela plaže koja na kućom pristati je podjela na prirodne i uređena, i ono što možemo poručiti HDZ-u i Plenkoviću, poštovana gospodo, ne kradite nam u plažu. Hvala. Je, hoće li nakon njegovog donošenja i primjene pomorsko dobro građanima biti više, jednako ili manje dostupno? A odgovori se mogu naći u nekoliko članaka i formulacija u tom zakonu i glase: građanima će biti manje dostupno jer će dio obale, dio plaža biti zatvoren za njih, odnosno bit će ograničeno njihovo korištenje. Ili kako mi to volimo reći, bit će zagrađene. U mom razgovoru sa ministrom pomorstva uvjerava me da neće to tako biti. I ja sam mu rekao da ću izjaviti da to vjerujem, a ako se to tako ne uspostavi, da će na svaku ogradu koja bude postavljena temeljem tog zakona staviti njegovu sliku.